Domovi zdravlja, Zavod za hitnu medicinu, općine i gradovi potpisnici su ugovora kojima se sufinanciraju dodatni medicinski timovi tijekom turističke sezone. Tih timova je 14 u ovom trenutku i zahvaljujući promišljanju Dubrovačko-neretvanske županije, isto tako i čelnika Zavoda za hitnu medicinu iste županije kao i domova zdravlja, dogovoren je koncept raspored i lokalizacija tih dodatnih timova. Želimo zadržati standard kakav smo imali prošlih godina i zbog toga čestitam svim jedinicama lokalne samouprave, domovima zdravlja, Zavodu za hitnu medicinu, naravno i Ministarstvu turizma koji nam je sufinanciralo taj projekt, da i ove godine imamo te dodatne ambulante. Za sve jedinice lokalne samouprave ovi ugovori jako su bitni, posebno one otočne, istaknuo je načelnik općine Mljet. To je nama od iznimnog značaja, budući općina Mljet kao i sve naše otočne općine i naši otoci imaju nesrazmjer broja gostiju i broja stanovnika, što bismo rekli, u toku turističke sezone i onom zimskom periodu. Ukupna vrijednost ugovora je 786 tisuća kuna. Dubrovačko-neretvanska županija sudjeluje sa 475 tisuća kuna, Ministarstvo turizma 125 tisuća kuna, a lokalna samouprava sa 168 tisuća kuna. Timovi će biti organizirani u razdoblju od 1. srpnja do 31. kolovoza.